Neizvjesnost je svuda oko nas. Radimo u dinamičkoj složenosti gdje su stvari daleko od pravocrtnih. Međutim, naš način razmišljanja je jedinstven. Znamo da su iskustvo, povezivanje informacija i ideja te kreativno razmišljanje jednako važni kao i stručnost. Ono što nas sve povezuje je da mi stvaramo rješenja. Stvaranjem inovativnih rješenja oblikujemo sutrašnjicu i rješavamo složene izazove budućnosti. Rad u INI, članici MOL grupe, nudi više mogućnosti za osobni razvoj uz stabilne temelje. Naš trud rezultira regionalnim utjecajem, a naša suradnja stvara ponosnu zajednicu. U INI mi smo ti koji stvaramo rješenja koja potiču i bude najbolji u našim ljudima, našim timovima, našem radu i našim zajednicama. INA. Stvaramo rješenja.